The number you have dialed is not in service. Poštovane gledateljice i gledatelji, dobro vam večer, dobrodošli u posljednji ovotjedni stav. Dvije teme večeras imaju veze jedna s drugom. Evo odmah da kažem, tema broj 2. Udruženje hrvatskih trgovaca grupe NTL i Ultra Gross uputilo je otvoreno pismo prije 2 dana prokuristici Kraša Marici Vidaković, koja je kazala kako će pozvati zaposlenike da kupuju u Konzumu, te na taj način da spase trgovine. Smatraju kako je njen poziv izrazito diskriminirajući. Hoćete li i vi kupovati u Konzumu da bi spasili trgovine? Hoćete li uopće i dalje kupovati u Konzumu i mislite li da se na taj način mogu spasiti trgovine? Tema broj 1. Udruga Mali ljudi pozivaju na prosvjed protiv Todorića i vlade 1. svibnja. Točan naziv prosvjeda je prosvjed protiv Todorića, vlade i svih uhljeba. Prosvjed je zakazan za 1. svibnja od 13 do 16 sati u Zagrebu na Markovom trgu. Pozivaju i ostale ljude iz cijele Hrvatske, ako žele da se isti dan organizira prosvjed u njihovom gradu, da im se jave na njihovu Facebook stranicu Mali ljudi. Za sada nešto manje od 5000 ljudi se odazvalo, a nešto otprilike 9000 građana je iskazalo interes za taj prosvjed. Hoćete li doći i podržati prosvjed? Mislite da će prosvjed uspjeti i ako uspije, ako bude ljudi, mislite da će se išta promijeniti? 060-500-501, slušamo vas za koju minutu. Emisija Stav ima za namjeru pružiti publici mogućnost za participaciju i iznošenje svojih stavova javno i bez cenzure. No uredništvo Mreže TV poziva sve gledatelje da se suzdrže od iznošenja diskriminatornih, mrzilačkih i neprihvatljivih komentara. Mreža TV oštro osuđuje vrijeđanje na temelju rasne pripadnosti, boje kože, vjeroispovijesti, etničkog ili nacionalnog podrijetla, invaliditeta, spola, spolnog opredjeljenja ili rodnog identiteta druge osobe. Stoga ćemo prekinuti svaki komentar gledatelja koji na bilo koji način potiče mržnju prema drugoj osobi ili iznosi lažne i neprovjerene informacije o drugoj osobi. Uredništvo Mreže TV ograđuje se od svakog oblika govora mržnje koji putem etera u programu uživo zbog neprihvatljivog komentara gledatelja dođe do hrvatske javnosti. Dobrodošli natrag, gledate Stav. Krećemo mi odmah na našu temu broj 1. Naš broj telefona je 060-500-501. Udruga Malih ljudi objavila je na Facebooku da organizira prosvjed protiv Todorića, vlade i svih uhljeba. Pozivaju ljude na prosvjed protiv otplaćivanja Todorićevog duga, poreza na nekretnine, Ovršnog zakona, Hanžekovića i HAC-a. Prosvjed je zakazan za 1. svibnja od 13 do 16 sati u Zagrebu i to na Markovom trgu. Kaže ovako, pobunimo se da ne otplaćujemo Todorićev dug koji je na nama zaradio milijune koje je spremio inozemstvo, pobunimo se protiv poreza na nekretnine, protiv Ovršnog zakona, protiv Hanžekovića, protiv Hrvatskih cesta koje smo mi gradili, pobunimo se za bolju budućnost nas i naše djece. Za sada skupili su, točnije odazvalo se, da oni koji sigurno dolaze na Markov trg, negdje oko 5000, a otprilike 9000 građana iskazalo interes za dolazak na prosvjed. Inače, iz Udruga Malih ljudi kažu isto, ako želite da se u vašem gradu organizira ovakav prosvjed, da ih možete kontaktirati putem Facebooka. Hoćete li doći i podržati prosvjed? Je li ovo dobra ideja? Mislite da će prosvjed uspjeti? I ako se okupi puno građana, mislite nekih promjena. 060-500-501, slušamo vaš stav. Dobra večer. Halo. Sjetimo se, ja se barem sjećam posljednjeg velikog prosvjeda, to je bio za Zagrebački radio 101, kojeg su htjeli ugasiti, izašlo je jako puno ljudi na ulice. Radio 101 i dan danas itekako kvalitetno radi. Ovo bi mogao biti povijesni trenutak, neki kažu na Facebooku, ako zaista ljudi izađu na ulice,
Rumunji su nedavno izašli na ulice i napravili promjene. Srbi još uvijek na ulicama protiv predsjednika Vučića. Hoće li Hrvati izaći 1. svibnja? Hoćete li vi doći podržati prosvjed i mislite da će doći do nekih promjena ako izađemo na ulice? Halo, dobar večer. Dobar večer. Poštovanje. Bože, dobrodošli. Na telefonu. Uh-huh. Pa gledajte, postoji neviđeni govor mržnje, nivo laganja gospodina Vukšića. I to je apsolutno... Doviđenja, laka vam noć, ne pričamo o gospodinu Vukšiću, već pričamo o prosvjedu koji će se dogoditi 1. svibnja na Zagrebačkom Markovom trgu. Hoćete li doći podržati prosvjed? Treba li možda i u vašem gradu organizirati nešto slično? Prosvjed se zove Prosvjed protiv Todorića, vlade i svih uhljeba. Prosvjedovat će se zbog Todorićevog duga, poreza na nekretnine, ovršnog zakona, Hanžekovića i Haca. Dobra vam večer. Dobro večer, Etore. Dobro večer, ko je s nama? Pozdravljam vas iz Solina. Dobro nam došli, gospodine. Pa eto, bi vrlo rado došao u Zagreb, samo kad bi moga one komunjare i kad bi moga ove što nas stvaraju i u Jugoviće prosjede. Čemu prosjed? Znači... Čemu prosjed 60.000 da ljudi ostane bez kruva? Za Uskrs meni je čast da im mogu danas pozdraviti da i da su i našli da žive, da imaju sebe priušti svojoj dici. A ovi Jugovići, ovi komunisti, što nismo ih se još riješili, oni će prosjeti to na Uskrs, jeli? Pa ja sam u Solinu, ali došla bi pješke da mogu i obuka bi se u moju domovinsku uniformu. Sram je bilo. Slušam ovoga malo prije, dođe mi, je li on Jugović, ko je on? U redu, gospodine, hvala vam lijepa. Evo, gospodin je protiv ovog prosvjeda. Slušamo vas dalje. Jeste li za prosvjed, hoćete li ga podržati ili ne? 1. svibnja, protiv Todorićevog duga, poreza na nekretnine, ovršnog zakona, Hanžekovića i Haca. Dobra večer. Hoće li prosvjed uspjeti? Puno ljudi, mislite li da će se nešto od ovoga promijeniti? 500501, jesu li Hrvati spremni izaći na ulice i promijeniti nešto u ovom slučaju? Todorićev dug, porez na nekretnine, ovršni zakon, Hanžeković i Hac. Dobra večer. Dobro večer, želim Višnja iz Zagreba. Dobrodošli, Višnja, izvolite, Višnja. Pa evo, naprosto te ovak zabezekne kad se javljatelji javljaju na ovakav način. Mislim, tu je odmah govor mržnje, tu bi oni, ne znam kaj bi oni napravili, odmah nekakve komunjare. Ja ću vam nešto reći, gospodin Kocijanić. Izvolite. Ja sam po godinama i po stažu, kad se tiče prosvjeda, mislim, najstariji prosvjednik u ovoj Hrvatskoj. Prema tome, 6 punih godina ja hodam po prosvjedima. Imam jedno izuzetno iskustvo. Kaj vi mislite, zakaj idem na prosvjed, jer mi je dosadno? Zato jer stvarno želim promjene i protiv ovoga sam što se u ovoj zemlji radi. I svaki normalan čovjek, svaki čovjek koji voli ovu zemlju, svaki čovjek koji misli na svoju obitelj, na svoje potomke, na naše unuke na kraju krajeva, ja već mogu o unucima govoriti, trebali bi izaći iz ulice, na ulicu. Kao što je rekao jedan gospodin jučer u emisiji, rekao je, ne, mi se ne usudimo izaći niti iz vlastite svoje kuće ili stana. U tom je problem. Kao prvo, niti smo narod solidaran, niti smo narod hrabar, ajmo tako reći. Znate, ja nisam nikakav onaj gospodin Solina, da ne bu mislila sam ja nekakva komunjarka, nikad nisam bila. Možda je bio on, ali ja sigurno ne. Kad se ovako razgovara, znate, stvarno se čovjek u perika digne. Jer mislim, ne ići na prosvjed, pa to je demokracija. Pa to je, zapravo bi trebala biti direktna demokracija. Ako se radi o Todoriću, da se ide na prosvjed, mi ne trebamo čekati 1. maj, vidite, u tom je problem. Mi smo trebali već biti pred njegovim dvorima. Na kraju krajeva odabrao se Markov trg. Pa zašto? Tam je premali prostor. Pa oni nas kuće ko jedan kaves, ja to znam. Ti ne možeš doći, ako imaš prosvjed, moraš ga, odnosno transparent, moraš ga prijaviti, inače imaš problema, inače te isključe. Dakle, to ne dolazi u obzir, to nije dobro. To je nečija igra, prljava igra tih političara koji su zapravo protiv toga. A još nešto,
kaj sam te htjela reći, sam se, vidite, sam se uzbunila. Ići na prosvjed, to je zapravo građanska dužnost svih nas. Svih nas. E sad je pitanje koliko ko ima snage, morala, koliko na kraju ima i hrabrosti. Ne čekati 1. maj, to se treba već učiniti. Ako mi nećemo dignuti svoj glas, budite uvjereni. A isto tako što se crkve tiče, ovo kaj je u prvim redovima, ovakvi su me zapravo zaustavili da više ne idem u crkvu. Ovakvi su mi zapravo, neću reći ogadili Uskrs, ali više sa ljubavlju ne slavim taj Uskrs kao što sam slavila, jer su to sve licemjeri, lažnjaci, pokvarenjaci i lopovi. Evo, stojim iza toga. Ako treba, reći ću svoje puno ime i prezime, ja se ne bojim, na kraju krajeva kaj mi se može dogoditi, trebaju me ubiti. Višnja, hoćete vi na ovaj prosvjed izaći? Naravno da ću ići. Naravno da ću ići, ako treba u invalidskim kolicima. Hvala vam lijepa, gospođo Višnja. Nakon gospodina Isolina koji kaže da prosvjed ne treba biti održan, gospođa Višnja kaže da. Da vi mislite... Treba li nam ovaj prosvjed protiv Todorića, vlade i svih uhljeba, kako se zove taj prosvjed na Facebook stranici, organizira Udruga malih ljudi, kažu da je dosta, da žele bolju budućnost za nas i za našu djecu. Hoćete li vi podržati ovaj prosvjed? Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer, ko je s nama? Pero je. Pero, dobro nam došli, izvolite. Ja bih vama postavio sad jedno pitanje, bez obzira na prosvjed, podržavanje. Ne. Zašto ovoj gospođi prije mene niste otkucali ovo odbrojavanje? Nego ste je pustili da priča skoro 4 minute. Laka vam noć, gospodin Pero. To je samo okvirno. Ako neko ima nešto pametno za reći, onda ga puštamo i duže. Halo, dobro večer. 060-500-501. Molio bih vas da se držite teme. Tema broj 1 večeras. Organizira se 1. svibnja prosvjed protiv Todorića i vlade, protiv otplaćivanja Todorićevog duga, poreza na nekretnine, ovršnog zakona Hanžekovića i Haca. U Zagrebu, na Markovom trgu, organizira Udruga Mali ljudi. Kažu, ako želite da se organizira takav prosvjed i u vašem gradu, možete ih kontaktirati na njihovoj Facebook stranici. Za sada nešto manje od 5000 ljudi je potvrdilo da će doći, a otprilike 9000 građana je zainteresirano za dolazak. Što vi mislite o svemu tome? Vaš stav? Halo, dobro večer. Ovdje Marijan iz Zagreba. Dobrodošli, Marijane. Ja bi pozvao sve ljude da idu na prosvjed. Taj prosvjed mora biti. Dok se gospodin vozi iz Kulmenovih dvora na Žitnjak helikopterom, ljudi kopaju po smeću. Ili to normalno? Pitamo ljude da li je to normalno. I gospodin iz Solina ne bi išao na prosvjed. Stid ga može biti u Solinu. Hvala vam lijepa. Hvala lijepa, gospodin Marijan. Slušamo vas dalje, 060-500-501. Hoćete li podržati ovaj prosvjed? Neki kažu da bi to mogao biti povijesni prosvjed u Hrvatskoj. Posljednji takav veliki bio je za Radio 101. Hoćemo li nešto promijeniti? Hoće li se nešto promijeniti ako i prosvjed uspije? Halo, dobro večer. Dobro večer. Ivan ovdje iz Đakova. Dobro večer, Ivane. Izvolite, slušamo. Pa ja bi vjerojatno išao na prosvjed, samo ne znam, ako bude Branka Hasanbegović išla, ja se onda bojim ići tamo. Danas mi je užasno zaprijetila, ako me negdje sretnje, da će me prebiti Branka iz Osijeka, znate. Dobro, dobro, nećemo se optuživati, Ivane, hvala vam lijepa. Vaše privatne probleme zadržite za sebe, lijepo bi vas molio. Tema broj 1, prosvjed protiv vlade Todorića i svih uhljeba 1. svibnja u Zagrebu. Hoćete li podržati ovaj prosvjed? Hoće li ovaj prosvjed pomoći da se nešto promijeni? 060-500-501. Halo, dobro večer. Dobro večer. Dobro večer, gospodine. Vi ste? Marko iz Markovca kod Našica. Dobro nam došli, gospod Marko. Izvolite, slušamo vas. Pa mene zanima, sam ja nisam dobro čuo. Tko prosvjeduje i proti koje vlade? Prosvjedovali bi građani. Ovo je poziv na prosvjed. A poziv? Poziv. A tko to poziva? Udruga Mali ljudi. A Mali ljudi? Mhm. Protiv svoje vlade. Protiv vlade?
protiv vlade, Todorićevog duga, poreza na nekretnine, ovršnog zakona, Hanžekovića i Haca. Evo. Znate šta se meni to čini? Recite nam. Da je to sad jedino prosvjed za Jugoslaviju. Za Jugoslaviju? Da se vrati Jugoslavija? Pa da, jel? Pa čini mi se da svi ovi koji prosvjeduju protiv svoje države, da je nevole i najbolje bilo da se oni isele. I nek prosvjeduju u Srbiji, Bosni, Mađarskoj ili negdje gdje smiju, jel? A ovo je stvarno bezobrazluk. Pravimo drame tam gdje i nema, jel? U redu, gospod Marko. Gospod Marko, još jedan od onih koji kaže da prosvjed ne treba biti održan. Kako neko može prosvjedovati protiv svoje vlade, protiv svoje zemlje? 060-500-0501, slušamo dalje vaše stavove. Dobrodošli. Halo? Halo? Dobroveče, Tanja. Dobrovečer, Tanja. Zagreba. Dobrovečer. Pa evo, naravno da ću ići na prosvjed i ovom gospodinu prije vas. A kako je to onda bio prosvjed u Savskoj prije, za onu vladu? A u ostalom, možda me je potaklo i to što je čak i predsjednica skužila, ne? Da ovo nije u redu, što on ima dvore i tako i te konzumčiće i tako. Evo, malo razmisliti. Mislim, to ide ono Musolinu i Boži. Ajde, hvala Bogu. Hvala lijepa, gospođo Tanja. Za sada većina vas, većina gledatelja stava, bi se odazvala ovom prosvjedu 1. svibnja od 13 do 16 sati na Markovom trgu u Zagrebu. Halo, dobra vam večer. Dobro večer. Dobro večer, gospođo, vi ste? Ivka na telefonu. Ivka, izvolite, gospođo Ivka. Ja bi samo htjela reći da su ovi koji su protiv prosvjeda, znači da im je dobro da uživaju od lopovluka, krađe, prevara. I oni su protiv toga i boje se da se to ništa ne poremeti njima. A mi koji živimo od svog rada, poštenog rada, mi jesmo za pobunu. Ne pobunu, da bi nekog ubijali, samo da dođemo do pravde i istine i svih onih prevara da se otkriju koji su nas uništili, opljačkali od svih lažnih branitelja, od crkve lažne koji se lažno predstavljaju, ma da ne nabrajamo svih zla koji su nam napravili i uništili naše živote. Hvala vam lijepa, gospođo Ivka. Prosvjed protiv Todorića, vlade i svih uhljeba. Hoćete li ga podržati u Zagrebu? Možete ga vi organizirati isto u vašem gradu, kako kažu iz Udruge malih ljudi. Pišite im na njihovom Facebooku. Mislite da će uspjeti ovaj prosvjed i ako uspije, hoće li biti promjena? Halo, dobro večer. Dobro večer, Božidar pri telefonu. Dobro nam došli, Božidare. Gospodine Kocijančiću, ja bi ovo nazvao trla baba lan da joj prođe dan. Dobro. Evo zašto, u prvom redu prosvjedi, pa nek budu prosvjedi, zašto ne bi ljudi protestirali. Neka se lijepo sastanu, nek se malo izgalame. I na te prosvjede, ako malo bolje pogledate, dolazimo 80% istih, potpuno istih ljudi. Njih ne dira ta tema, oni jednostavno su... Ja bih mogao čak reći ovisnici o protestiranju. Uzmite sutra temu, protestirat ćemo radi toga što sunce po noći ne svijetli, garantirano doću vam isti ljudi. Pustite ih, nek protestiraju, ja s takim stvarima gubiti vreme neću, a od toga tako i tako, ama baš nikakve koristi. Kao što sam na početku rekao, trla baba lan da joj prođe dan. Evo toliko meni, ugodna večer, gospode Kocijančiću. Također i vama, gospodin Božidar, hvala vam lijepa. Evo, gospodin Božidar kaže, ako i bude ljudi svega, nikakve koristi od tog prosvjeda. 1. svibnja, prosvjed protiv Todorića, vlade i svih uhljeba. Slušamo vaš stav, dobro večer. Dobro večer. Dobro večer, gospodine, vi ste? Franjo iz Bjelovara. Dobro nam došli, Franjo, izvolite. Normalno da podržavam prosvjed i priključit se prosvjedu. Treba istjerati te uhljebe i lopove. Mislite da će se uspjet nešto promijeniti tako? Trebalo bi po Bogu i narodu. Hvala lijepa, gospod. Ovo je prošlo sve mjere.
lopovluka. Čime ste najviše, što vas najviše smeta? Šta nas smeta? Zato što su ovi tajkuni opljačkali državu i sad još i Todorić dokrajčio i a naša vlada njega štiti, a mi da budemo otplaćali Todorićeve dugove. Hvala lijepa gospodin Franjo, pozdrav vama i Bjelovaru. 060-500-501. Dobro večer. Halo? Večerašnja tema broj 1. Hoćete li podržati prosvjed koji se organizira za 1. svibnja na Markovom trgu protiv Todorića, vlade i svih uhljeba? Halo, dobro večer. Dobro večer, gospodine Ettore. Poštovanje Marija vam. Iz Zagreba. Oprostite, nisam čuo ime. Slažem se potpuno s gospođom Višnjom, ali u jednom dijelu se slažem i sa gospodinom Božidarom. Dobro. Jer priključit ću se prosvjedu, međutim ne vjerujem da će se puno šta promijeniti. Mi smo jednostavno ovce koje smo satjerane u tor i tak nam valjda mora biti. U redu, gospođo, hvala vam lijepa. Evo još jedna gospođa koja je skrivao se mi okupiti, ali ništa se neće promijeniti. Slušamo dalje. 060-500-501. Dobro večer. Halo. Dobro vam večer. Halo, dobro večer. Dobro večer, gospođo. Vi ste? Iva. Iva, izvolite, Iva. Slušamo. Pa ovako, podržavam prosvjed naravno i molim Boga da uspije i da se konačno dogodi, ne? Da Hrvati konačno progledaju očima. Mislite da bi se moglo nešto promijeniti ako prosvjed uspije? Pa ako ljudi to žele, može se, da. Čime ste A vi... ja vjerujem da žele. Čime ste vi nezadovoljni? Što vas najviše smeta u svemu ovome? To je ta opća nepravda u društvu, da to prvenstveno, da ti naši političari i svi njihovi uhljebi, kako vi kažete, to je sve svugdje oko nas, na radnom mjestu, svugdje vidiš to, osjećaš. Da. Hvala vam lijepa, gospođo Iva, želim vam laku noć. Slušamo dalje, još malo vremena imamo do kraja prvog dijela emisije. Za sada se na prosvjed odazvalo 5000 ljudi koji će zasigurno doći, a oko 9000 iskazalo je interes za dolazak na prosvjed. Podržavate li ovaj prosvjed koji će se dogoditi 1. svibnja ili ne? I mislite da će uspjeti ovaj prosvjed? Halo, dobro večer. Halo? Halo? Dobro večer. Dobro večer, gospođo. Ko je s nama? Dobro večer vama, gledateljima. Lidija iz Zagreba. A, dobrodošli, Lidija. Izvolite, Lidija. Dakle, vi ste spomenuli, kako sam ja gospođa u godinama, ja vrlo ponosno mogu reći da sam bila skupa sa svojim maturantima na prosvjedu za 100 jedinicu, zajedno sa 100.000 ljudi, ali ni čaša ni razbijena. Bila sam na prosvjedu za školstvo, koji nije puno postigao, ali skupilo nas se 40.000. I doći ću na taj prosvjed i dogod mogu ću ići, jer ovo što ljudi vele protiv naše vlade, to moja vlada nije. Vlada koja je mene i sve vas zadužila u ime Todorića i sličnih tajkuna. I reći ću vam što je za mene domoljublje. Za mene je domoljublje raditi na korist svoje zemlje, poštivati zakone i plaćati poreze. Što recimo nije radio ni Todorić, nije ni predsjednica, nego je poklonila novac HDZ-u. Dakle, dogod ovakva vlada ovu našu lijepu domovinu vodi u propast, ja ću sigurno otići. I stupila, ja sam dosta i na društvenim mrežama i već sam i našla udrugu malih ljudi. I jedino ne znam, oni su naznačili datum od 12 do 3, nedefinirano, ne znam točno. Ali nema veze, a treba ja ću čekat samo da bi ova domovina, koja bi mogla biti stvarno švicarska, znate na što mislim. Jasno. A doveli su ju u ovakav stupen da bi konačno se nešto pomaklo. I ja mislim da svaki čovjek koji voli Hrvatsku i ne želi ovakve tajkune, prevare s porezima, zakonima, bi se trebao tamo pojaviti.
Evo, to je moje mišljenje i to iskreno, duboko iskreno. Pozdravljam vas. Također i ja vas, gospođo Lidija, hvala vam lijepa. Kažu iz Udruge malih ljudi, pobunimo se da ne otplaćujemo Todorićev dug koji je na nama zaradio milijune koje je spremio na zemstvu. Pobunimo se protiv poreza na nekretnine, ovršnog zakona, Hanžekovića i protiv hrvatskih cesta koje smo mi izgradili. Na ovu temu vraćamo se za koju minutu nakon malo reklama i na temu broj 2 koja je povezana s ovom prvom. Prokuristica Kraša Marica Vidaković rekla je u jednom svom obraćanju da, to jest pozvala zaposlenike i sve ostale da kupuju u Konzumu te na taj način spase trgovine. Mnogi su se digli na noge. Hoćete li vi kupovati u Konzumu za njegov spas i mislite li i vi kao ostali trgovački lanci da se radi o diskriminaciji drugih trgovina? Vidimo se uskoro. Emisija Stav ima za namjeru pružiti publici mogućnost za participaciju i iznošenje svojih stavova javno i bez cenzure. No uredništvo Mreže TV poziva sve gledatelje da se suzdrže od iznošenja diskriminatornih, mrzilačkih i neprihvatljivih komentara. Mreža TV oštro osuđuje vrijeđanje na temelju rasne pripadnosti, boje kože, vjeroispovijesti, etničkog ili nacionalnog podrijetla, invaliditeta, spola, spolnog opredjeljenja ili rodnog identiteta druge osobe. Stoga ćemo prekinuti svaki komentar gledatelja koji na bilo koji način potiče mržnju prema drugoj osobi ili iznosi lažne i neprovjerene informacije o drugoj osobi. Uredništvo Mreže TV ograđuje se od svakog oblika govora mržnje koji putem etera u programu uživo zbog neprihvatljivog komentara gledatelja dođe do hrvatske javnosti. Dobrodošli natrag. Tema broj 2 večeras. Pričamo o Konzumu. Naime, Udruženje hrvatskih trgovaca grupe NTL i Ultra Gross uputilo je otvoreno pismo prokuristici Kraša Marici Vidaković, koja je kazala kako će pozvati zaposlenike da kupuju u Konzumu te na taj način spase trgovine. Smatraju kako je njen poziv izrazito diskriminirajući. Hoćete li i vi na njezin poziv kupovati u Konzumu da spasite trgovine? Mislite da se na taj način mogu spasiti trgovine ili treba netko drugi spasiti trgovine Konzuma? 060-500-501 i naravno možete se vratiti na temu broj 1. Prosvjed Udruge malih ljudi 1. svibnja od 13 do 16 sati na Markovom trgu protiv Todorića, vlade i svih uhljeba. Dobar vam večer. Hvala. Dobro večer. Dobro večer, gospodine. Vi ste? Stjepan. Stjepane, slušamo vaš stav, Stjepane. E, gledajte, oko ovog Todorića, oko svega ovog što se događalo. Dobro. Gledajte, ja sam u prošlom nedeljnom ovom vjesniku pročitao, jutarnjem pročitao ovako, kad je Todorić jadan, bit će podstanar, bit će šta, ja znam šta. Znate šta? Pa koliko tisuće podstanara, gdje je problem? Ti ljudi su samo žrtve bili, a on je onaj jedan od onih koji je možda doprinio da ti budu podstanari. Pa ako bude i on, pa šta onda? Pa što onda? Šta, u čemu je problem? Uh-huh. Pa zašto trebamo tajkune stvarati? Pa bilo ih je koliko hoćeš. To je bilo svega i svačega. Neću imenovati, nije zgodno to. Naravno. To nije zgodno ni kulturno čak raditi nešto na pamet. Ne. Uh-huh. Ali zbog čega? Zbog čega sad žaliti nad jednim Todorićem koji ima helikopter, jahte, dvorce, uh-huh. a neki drugi nemaju, jadni, izvuku ih specijalci za noge van iz stanova za koje nisu krivi, nisu primili plaću od nekoga takvog Todorića ili kaj ja znam kako se zove. Eto. Hvala vam lijepa, gospodin Stjepan. Čuli smo nezadovoljstvo gospodina Stjepana. Slušamo i vaš stav na naše dvije teme. Tema hoćete li kupovati u Konzumu, kao što je pozvala prokuristica Kraša Marica Vidaković, te na taj način navukla bijes grupe NTL i Ultra Grossa, kažu da je to izrazito diskriminirajuće. Hoćete li dalje kupovati u Konzumu da spasite trgovine ili ih trgovine treba spasiti neko drugi? I tema broj 1. 1. svibnja prosvjed protiv vlade Todorića i svih uhljeba u Zagrebu na Markovom trgu. Halo, dobro večer.
Dobra večer. Poštovanje Ivane, slušamo vas. Pa ja ne znam prvo što znači riječ prokuristica, prevezite mi to na hrvatski. Pa nešto radi u Krašu, niti ja baš ne znam što radi, ali eto. E, sad ću vam ja reći što to znači. Ajde, recite. Pa ona je jedna od upravnih osoba u Krašu i javno nastupa u ime Krašu. Vidite, ja pogledam u hrvatski rječnik, pa onda znam. Dobro. E, pa ja sam zato, pa ne samo da se kupuje u Konzumu, nego da se prvenstveno da kupujemo hrvatsku robu. Pa to je pravilo u svakoj državi koja ima imalo drži do svoje države da kupuje robu koja je proizvedena u toj državi. A što se tiče prosvjeda, vidite, što se tiče prosvjeda, ja ni 70. godine nisam imao vremena ići na prosvjede, ja sam se bavio svojim poslom. Oni koji su išli na prosvjede, neki su završili u zatvoru, a sušili su Savku i Tripala, a oni su dobro njih podržavali. Zato sam ja protiv prosvjeda, jer to je gubitak vremena. Neće ništa biti nikakav rezultat svih prosvjeda. Evo, hvala lijepo. Hvala lijepa, Ivane. Ivan iz Đakova kaže da neće biti rezultata vezano za prosvjed, ako i bude ljudi, ako se ljudi... Nikakvog rezultata. Tako nam je rekao i gospodin Božidar. Slušamo vas dalje na 060-500-0501. Dobro. Halo. Halo, dobro večer, gospođa. Dobro večer, gospodine. Eto, Nena pri telefonu. Evo, ja Nena. Prosvjedujem. Da. Prosvjedujem zato što vam nisam mogla čestitati rođendan, stoga vama, gospodinu Vranku, gospođi Zrinki i ostalim djelatnicima mreže, kao i moje prijateljici Željki njezinom Deksiću, čestitam Uskrs. Toliko od mene. Hvala lijepa. A ovome svemu drugom, tresla se gora, rodio se miš. I vi mislite da će biti tako. Hvala lijepa, gospođo Nena. Ne znam, vidjet ćemo, imamo još 3 tjedna vremena do prosvjeda protiv Todorića, vlade i svih uhljeba. Za sada nešto manje od 5000 ljudi je na Facebooku potvrdilo da će doći na prosvjed, a negdje oko 2000 da je zainteresirano. Halo, dobro večer. 060-500-0501. Hoćete li podržati prosvjed 1. svibnja u Zagrebu? Halo? Tu smo. E, dobro večer. Dobro večer. Znate kaj, nisam mogla odoljeti, znate, već sam dojadila i Bogu i vragu, nadam se da nisam vama, ako jesam samo vi mene prekinite, niste, nema gospođo, problema. Višnja, što se tiče ove druge teme, vidite, interesantno je sve, čovjek bi mogel govoriti ono od ve do ve, kako je li Međimurci. Što se tiče ove gospođe, Marica Vidaković, dobro. Ja ne znam koja su njezine razmišljanja da ona poziva, da ona tako energično drži štangu gospodinu Todoriću, da li se bi ona malo poigrala Ivice i Marice, budući da on ima lovišta ne znam koliko u toj Hrvatskoj, pa bi se oni malo kroz šumicu prošetali, jel da, ko u onoj priči. I samo im treba doći zla vještica. A koje je to, nek slušatelji, gledatelji sami prosude, ko bi to mogao biti. Ko je velika podrška u financijama, a izgleda kao vještica u ovoj našoj vladi? Pa ona bi im možda malo mogla i čokoladice dati, ne znam koje, baš me briga da li srpske ili naše, sve je to nešto čiribu čiriba. Evo samo toliko. Hvala lijepa. Hvala lijepa, gospođa Višnja. Gospođa Višnja dala je 2 stava večeras, isto se ne slaže s tim da bi sad trebali ljudi kupovati u Konzumu da se spase trgovine. Ili li trebaju? Možda slušamo vas na 060-500-0501. Dobar večer. Dobro. Dobro večer. Ćao, dobro večer. Dobro večer, ko je to? Dobro večer, Ljilja iz Splita. Dobro nam došlo, Ljilja. Znate koliko? 15 puta sam vas već zvala, pa sam zvala vaše informacije gore na 4-2. Dobro. Kad me treba spojiti, onda me isključi. Gužva je, gospođo, gužva je. Valjda zbog gužve. Da mi se išla sam provjeriti moj telefon. Što se tiče prosvjeda, obavezno, ako imamo i malo čuka u glavi, ako želimo sami sebi dobro, obavezno izići na ulice, drugog nas spasa nema. A gospodin iz Solina tako preksinoć je bila zaljubljen u našu predsjednicu, koja je ogorčena, isto što se danima nije oglasilo sa, dala je kriterijum posla, najvjerojatnije posle one vaše emisije, da se nije oglasila, konačno se sinoć oglasila, pa kad je toliki ljubitelj svoje predsjednice, šta onda ne ide njenim putem i njenim mišljenjem, što znači izići na ulice. Nema nam drugog spasa. Nema nam.
sve treba izbore iz početka. Mm-hmm. Hvala li. Hvala vama, gospođo Ljilja. Za sada definitivno većina naših gledatelja su za to da se treba izaći na ulice. Jesu li Hrvati spremni izaći na ulice? Hoćete li podržati prosvjed 1. svibnja protiv vlade Todorića i uhljeba, kako su nazvali prosvjed iz udruge malih ljudi? 060-500-0501. Dobro večer. Dobro večer, Drago iz Čakovca. Dobrodošli, Drago. Slušamo vas. Pa ja mislim da svaki normalan Hrvat danas bi išao na prosvjede. Uh-huh. Pa to je... Ma. Mislite da će se nešto promijeniti ako izađu Hrvati ma, na ulicu? Ma naravno. Pa radio, radio 101 vam je čisti dokaz. Uh-huh. Sjećamo se, da. Uh-huh. Okay, hvala, hvala lijepa, Drago. Hvala vam lijepa. 060-500-0501 za sad... Za sada samo dva naša gledatelja koji kažu da se ovaj prosvjed ne bi trebao držati, jer na taj način onda pokazujete da ne volite svoju zemlju i svoju vladu. Halo, dobra večer. Dobar večer. Vanja, gospođo, dobrodošli. Katarina je. Dobrodošli, Katarina, izvolite. Htjela sam reći obavezno na prosvjed. 100.000 ljudi je bilo na prosvjedu za 100 jedinicu. A ovaj narod sada ima milion razloga da se pojavi 1. maja i sa grahom i bez graha. Nek se doma skuhaju grah i nek se pojave da kažu konačno da su živi u ovoj zemlji i da oni imaju nekakva prava. Jer ovo je prešlo sve granice. Ovo je neizdrživo. Ja mislim da su ljudi jednostavno od šokova eutanizirani. Moraju doći svi hodajući živi koji mogu hodati sa štakama i bez štaka. Jedva čekam. Hvala lijepa, gospođo Katarina. Evo, za one koji nisu iz Zagreba, iz udruge malih ljudi, kažu javite im se na Facebooku da se organizira prosvjed i u vašem gradu. Hoćete li biti 1. svibnja ili hoćete li barem podržati taj prosvjed? Hoće li imati kakvih rezultata taj prosvjed? Slušamo vas na 060. Dobar večer. Dobar večer. Silva iz Zagreba. Dobrodošli, Silva, izvolite. Ovako, što se tiče prosvjeda, u svakom dobro slučaju da. Uh-huh. Samo ja bih pozvala i ljude, Hrvate, mislim, ne samo građane Zagreba, nego iz cijele Hrvatske. Pozvala bi se one seljake koji su traktorima došli u Zagreb, koji su blokirali Vukovarsku ulicu kad je bila vlada, bivša vlada. Zašto su onda to radili? Bolje im je bilo nego danas. Neka i oni dođu, neka dođu sa traktorima, ali trg na kojem će biti je premalen. Jer ja se nadam da će biti nešto kao što je bilo za 101, ako ne i više. I voljela bi da bude, jer ovo više nije život, da oni danas spremaju Uskrs i šunku i jaja i kolače i pince i sve, a pitanje je da li ja to imam. Da li ja to sa svojom mirovinom mogu imati? Koliko će djece da imati za Uskrs pisanicu na stolu? Koliko će djece imati bombon na stolu? Radi Todorića, radi milijarde koje, ne milijone, nego tu se radi o milijardama. I svi ovi koji se bune protiv dolaska na trg, izlaska van. I onaj gospodin što je rekao da bi trebalo sve nas koji bi išli na prosvjede protjerati u Srbiju. Ma mislim da bi njega i takve njemu slične trebalo iz Hrvatske odstraniti, jer takvi čine najveće zlo svima nama. Hvala vam. Hvala lijepa. 060-500-0501, sve više vaših glasova za izlazak na ulice. Jesu li Hrvati spremni izaći na ulice, poput Rumunja, poput Srba, evo, koji već danima prosvjeduju protiv novog predsjednika Vučića? Halo, dobra večer. Dobar večer. Poštovanje, gospođo, vi ste? Jel me možete čuti? Čujem vas, gospođo.
Jako dobro. Neda iz Zagreba. Dobrodošli, izvolite. Što se tiče prosvjeda, apsolutno demokratski je prosvjedovat, ali ima jako puno drugih predmeta sa koje bi trebalo. Znate što ću vam reći, moje osobno mišljenje, šteta što Matoš nije živ. A što se tiče mnogih vaših dnevnih komentatorki, o ta uska varoš, o te uske ljudi, budite živi i zdravi. Hvala lijepa. Gospođa Nijek ima jedno onako izmisli jednu staru narodnu. Halo, dobro večer. 060-500-501. Interesira me naravno osim prosvjeda protiv vlade od 1. svibnja. Hoćete li kupovati u Konzumu kao što je pozvala prokuristica Kraša Marica Vidaković, a izazvala bi jest drugih trgovačkih grupa. Halo, dobro večer. Halo. 060-500-501. Za sada kažete da se treba izaći na ulice, da Hrvati trebaju izaći na ulice, jer jedino tako nešto mogu promijeniti. Slušamo vas dalje. Dobra vam večer. Halo. 060-500-501. Za sada 5000 ljudi potvrdilo je svoj dolazak na Markov trg. Negdje oko 9000 ljudi je zainteresirano da dođe. Udruga malih ljudi kaže ovako. Pobunimo se da ne otplaćujemo Todorićev dug koji je na nama zaradio milijune koje je spremio u inozemstvo. Pobunimo se protiv poreza na nekretnine, Ovršnog zakona, Hanžekovića, Hrvatskih cesta koje smo mi izgradili i pobunimo se za bolju budućnost nas i naše djece. Dobro večer. Tut, tut, 060-500-501. Vidim da vas tema interesira večeras. Gužvica je danas na našim telefonima. Halo? Što se pak tiče Konzumovih trgovina, Udruženje hrvatskih trgovaca grupe NTL i Ultra Gross uputile otvoreno pismo prokuristici Kraše Marici Vidaković, koja je kazala kako će pozvati zaposlenike da kupuju u Konzumu te na taj način spase trgovine. Kažu oni, smatraju da je to izrazito diskriminirajuće. Hoćete li vi kupovati dalje u Konzumu da bi spasili trgovinu? Je li to vaš posao? Je li to posao radnika u Konzumu da kupuju u Konzumu? Ili bi netko treći trebao spasiti Konzum? 060-500-501. Halo, dobro večer. Halo. Netko odustane od silnog čekanja. Imamo još malo vremena. Još jednom ponavljam, ako ste zainteresirani, kao što kaže Udruga malih ljudi, i vi se možete njima javiti na njihovoj Facebook stranici da se organizira prosvjed i u vašem gradu. Hoćete li ga podržati u Zagrebu 1. svibnja? Halo, dobro večer. Za one koji ne znaju, prosvjed je protiv Todorića, vlade i svih uhljeba. Neki kažu da bi to mogao biti povijesni, jedan prosvjed. Jer evo, prvi put se poziva Hrvate na ulice. Hoće li uopće izaći Hrvati na ulice? Halo, dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. Ko je s nama? Dražen iz Benkovca. Dobrodošli, Dražen, izvolite. Pa mene sam zanima ta udruga malih ljudi. Recite, što? Halo? Da, tu sam. Pa da li je to legalna udruga ili to registrirana ili nešto? Ja to ne znam. I ko je predsjednik udruge? Hvala, gospodin Dražen. Evo, ja nemam takve informacije, ali čim je udruga, vjerujem da je itekako registrirana. 1. svibanj je blizu. Hoće li Hrvati izaći na ulice? Vidjet ćemo. Meni ostaje još samo da vam zaželim ugodnu i laku noć i naravno sretan Uskrs.